Šibenčane traži gospođu Vladović kao predsjednicu i gospođu... Kulturno vijeće održalo je konstituirajuću sjednicu u prostorijama gradske uprave. Uloga kulturnog vijeća bit će prvenstveno savjetodavna i pomagat će upravnom odjelu za društvene djelatnosti. Kulturno vijeće bi trebalo izraditi indikatore kvalitete temeljem kojih mi kreiramo kulturne politike grada i zapravo dati pravac na koji način mi trebamo trošiti javni novac za potpomaganje udruga u kulturi, ali i valorizaciju rada ustanova u kulturi. Evo, to je smisao kulturnog vijeća. Kulturno vijeće čini 5 članova. Dijana Turk, Ivan Čedomir Ostreš, Jadranko Lopatić, Temaja Mikulić u funkciji potpredsjednice vijeća i Ljerka Vladović u funkciji predsjednice vijeća. Predsjednica vijeća predstavila nam je prve korake koje će vijeće realizirati nakon svog formiranja. Proučiti materijale koje smo danas dobili od gospođe Valenčak i onda se sastati, to prodiskutirati, postaviti nekakve osnovne smjernice i onda pričekati, kao što nam je danas bilo rečeno, kad završi natječaj za financiranje udruga s područja grada Zaprešića i radova povjerenstava koji će konkretne programe ocjenjivati, nakon toga proučiti onda te materijale i onda donijeti naše stvarno nekakve smjernice, jer naravno tek za 2017. godinu i kao što sam se danas već našalila, ali nije to bila šala, i za 50 godina unaprijed. Jel tako moramo gledati? Pri davanju preporuka i određivanju smjernica vijeće će se voditi sljedećim kriterijima. Kao prvo, kvaliteta. To mora biti. Kao drugo, mora biti nešto što, upotrijebit ću izraz, ovako običan, što će koristiti gradu Zaprešiću i kulturi grada Zaprešića. I treće, ono što se je radilo, što su određene udruge i određene kulture u ustanovi do sada radile i kako su radile. To će biti kriterij. Sam natječaj za dodjelu financijskih sredstava udrugama u 2016. godini bit će danas objavljen na stranicama grada. Temeljem Zakona o udrugama, uredbe i novog pravilnika o financiranju javnih potreba grada Zaprešića, grad je na svojim mrežnim stranicama objavio javne natječaje za dodjelu financijskih sredstava udrugama u 2016. godini. Objavljeno je ukupno 6 javnih natječaja za različita područja, ukupno ih je 6, dakle ta područja obuhvaćaju zaštitu okoliša, gospodarstvo, poljoprivredu i turizam i još 4 područja u društvenim djelatnostima koje uključuju osnaživanje djece i mladih, kulturu, socijalnu skrb i zdravstvenu zaštitu. Uz tekstove natječaja bit će objavljena i cijela natječajna dokumentacija. S obzirom na brojne novosti i u želji da udruge pripreme što kvalitetnije prijave, grad će organizirati radionicu. Radionica će se održati u četvrtak, 18. veljače, u gradskoj vijećnici s početkom u 13 sati, pa stoga pozivamo sve zainteresirane udruge, potencijalne prijavitelje da svakako dođu na radionicu, jer to će biti prilika da se upoznaju kako s novim normativnim okvirom, tako i sa samim javnim natječajima, cjelokupnom natječajnom dokumentacijom i samim postupkom za dodjelu financijskih sredstava. Udruge pitanja vezana za natječaj mogu uputiti do 4. ožujka, a rok za podnošenje prijava je 14. ožujak. U prostorima Hrvatske zajednice županija predstavljeno je istraživanje na temu što građani misle o reformi lokalne i regionalne samouprave. Agencija je provela istraživanje na više od 750 građana Hrvatske, a u Hrvatskoj zajednici županija su zadovoljni rezultatima. Pa ne znam, očekivala se reakcija građana, evo upravo ovih 53% koji kažu da se ne slažu da županija potpadne pod neku drugu regiju ili regionalni centar, nam upravo govori da građani gledaju na neku drugu raspodjelu regionalnu i prekrajanje županija upravo na način kao ka jednoj novoj centralizaciji. Samo sa zagrebačke razine na par još drugih razina. I vrlo je bitno u cijeloj toj priči sagledati funkcionalno županija u ovome što sad obavljaju, kako obavljaju, koliko kvalitetno, sve to sprovesti kroz javnu raspravu, sve
to staviti na analizu i struci i javnosti, ali i građanima u biti od kojih, kojima u konačnici pružamo tu uslugu. U Hrvatskoj zajednici županija jednoglasni su u stavu da bi ukidanje županija dovelo do daljnje centralizacije države, a s njima se slaže i 49% građana. Generalni stav zajednice županija da središnja razina vlasti u Hrvatskoj je definirana, da imamo dobru osnovu i da jesmo funkcionalni, povijesno, prirodno, geografski povezani cjeline i da možemo i trebamo biti još efikasniji i racionalni, ali u ovakvom istom sustavu sa onim bitnim što treba slijediti, a to je decentralizacija funkcionalna i fiskalna. Znači decentralizacija obveza sa države na nižu razinu, odnosno na regije, to jest na županije, i decentralizacija neophodnih sredstava da bi se te obveze mogle izvršiti. Zbog dobrog poznavanja situacije na terenu, mišljenja su da bi bolje od države odredile prioritete za proračunska ulaganja, a s ovom izjavom složilo se 73% građana. Pa gledajte, ja ne mogu razumjeti zbog čega netko smatra da bi, recimo, kolege iz Varaždina bolje upravljali sa osnovnim školama na području Krapinsko-zagorske županije, srednjim školama ili općom bolnicom, specijalnim bolnicama, domom zdravlja, hitnom ili zavodom za javno zdravstvo. Znači, koji je to argument da može bolje poznati? Ja sam bio u svakoj svojoj školi. I područnoj, i osnovnoj, i srednjoj, i možete me pitati za bilo koju, u kakvom je stanju, što smo uložili, kaj treba napraviti od energetske učinkovitosti. Znači vam reći sve. Da li je to moguće raditi na drugi način? Ja osobno smatram da nije. Da mi trebamo ostaviti mogućnost ljudima da smo im što pristupačni. Provedeno istraživanje samo je dio planiranih projekata koje će ove godine provesti zajednica županija, a sve kako bi pomogla vladi u provođenju potrebitih reformi. Matija zbog teške bolesti ne može gotovo ništa raditi samostalno. On je jedan od četvero djece kojima su odnedavno na usluzi asistenti u nastavi. Projekt je to kojim je škola, osim prilagođavanja infrastrukture, dodatno ojačala senzibilitet prema djeci s posebnim potrebama i omogućila im lakše školovanje. Pomoćnici u nastavi pomažu djeci sa teškoćama u kretanju, znači pomažu im da funkcioniraju u svim prostorima škole, uključeni su sve projekte škole, pomažu im pri izlaženju iz taksija koji dovodi u školu, pomoć pri nošenju pribora, ali se potiče samostalnost učenika i socijalizacija s vršnjacima, što je i cilj ovog cijelog projekta. Asistenti su kako djeci, tako i roditeljima i profesorima donijeli znatno olakšanje. Djeci pomažu u pisanju, učenju i kretanju po školi, profesorima su omogućili podizanje kvalitete nastave, a roditelji više ne moraju s djecom biti i na nastavi. Evo, zapravo kad ga roditelji dofuraju u školu, onda zapravo pomogne mu da izađe iz auta i stavit ga u kolica, onda idemo na prvi sat. Na prvom satu mu pomažem ako recimo nešto ne može pročitati, onda mu pročitam ja. Ako recimo smo na likovnom, onda mu pomažem nešto slikati, to je držati ruku da on sam slika. I tak, idemo od sata do sata i što je potrebno, to napravimo. Piše mi on stvari kaj ja nemam, ja slušam, onak, pogledamo, napravim neke zadatke koje treba ići od nauka i tak. Je li to puno olakšava? Pa da. Pa jako puno, to nam jako puno znači. S obzirom da sam na prve 4 godine bila s njim u školi svaki dan, ovo je super, a i puno znači mati za socijalizaciju. Sasvim je druga osoba od onih prve 4 godine. To dijete sad razgovara drugačije, razmišlja drugačije, dobro, malo je pubertet, ima utjecaja, ali je zadovoljan jako. Svaki od 4 asistenata brine se i pomaže jednom učeniku. Posao su, ističu, vrlo brzo zavoljeli, a s djecom se sprijateljili. Imam dečka u 5. razredu, on ima neke motoričke teškoće, pa mu nosim torbu i tak malo ga usmjeravam na nastavi kod učenja i tak. A uglavnom za ovaj posao morate voljeti djecu, imati strpljenja i evo, to je to. Ja imam djevojčicu u 7. razredu koja je slabovidna i ima još nekako motorička oštećenja. Isto tako dočekuje me, znači, od prijevoza kad joj doveze ujutro, pomaganje kod prislačenja, cijelu nastavu, obzirom je slabovidna, zna se dogodi da se često zamori i onda prepisujem umjesto nje.
učimo zajedno, veselimo se zajedno njenim dobrim ocjenama. I mislim da bi ovaj posao zaista mogla raditi do kraja života. Osobe s invaliditetom u ovoj školi, složit će se svi, imaju skrb kakvu i zaslužuju, a škola će se, ističe ravnateljica, i dalje truditi ovoj djeci omogućiti maksimum tijekom cijelog školovanja. Ove godine područna škola Pojatno bila je domaćin međuopćinske smotre Lidrana u 2016. godini. Sudjelovalo je 30 učenika iz 8 škola, a bilo da su nastupali prvi puta ili već treći, svi su se više nego dobro zabavljali. Učenici su nastupili sa različitim igrokazima, a za njih su se pripremali dugo i temeljito. Lidrana je stvarno super i preporučujemo djeci da se priključe. Da. I on ne očekiva da se dogodi, a tam zapravo. Da, i srce vam kuca, imate tremu, ali sve to prođe brzo, tako da sve je to ok. Lidranu mi je bilo dobro, uživao sam i to mi je neko novo iskustvo. Ovo nam je treći Lidranu po redu, pa ovaj Lidranu nam je jako brzo prošao, bilo je zabavno i dobro. Pa to je jedno dobro iskustvo i ja vjerujem da bi svako to trebao probati, da uopće nije loše i dobro se zabaviti. Osim učenika, više nego zadovoljni bili su i sami organizatori. Mi smo jako zadovoljni jer je odaziv prilično dobar, bilo je veselo. Vjerovatno ste čuli od djece da je brzo prošlo, svi su mentori zadovoljni, povjerenstvo je brzo i korektno odradilo svoj posao, nije bilo primjedaba, pa se eto mi nadamo da su svi otišli sretni s ovih susreta. Ovakve i slične manifestacije dobra su prilika da se upoznaju učenici iz različitih škola kao i sami mentori. Dragocjeni dio ovakve smotre je da se mentori međusobno sretnu, znači to su profesori Hrvatsko koji ovdje imaju ovako prilike razmijeniti svoje iskustva, družiti se malo, naravno i djeca se malo maknu iz svojih škola, druže se sa svojim vršnjacima, pokažu ono što izvan nastave još uspiju naučiti. Županijska razina natjecanja za Lidrano počinje u ožujku, a na njemu će nastupati pobjednici međuopćinskih smotri. Maskirana povorka prošla je kroz cijelo Jakovlje, stvarajući pravu fašničku atmosferu, te uz dobru kapljicu i hranu proslavila tradicionalni jakovljanski fašnik. Imamo mi tu i djece, i stari, i mladi, svakakvi, i trijezni, i veseli, nema pijani, to nema jer ne smije biti, kod nas nikad u Zagorju nema pijance, samo veseljaki. Ljudi nas jako rado dočekuju, ljudi znaju te običaje, a naš je cilj da što više mladih, znači, uključimo u to, u te neke naše običaje. Kako bi se povorka provezla Jakovljem, potrebno je bilo ishoditi dozvole od županijskih cesta, općine te MUP-a, a imali su i vlastite snage sigurnosti koje su se brinule da sve prođe u najboljem redu. Da, držimo promet, ne uopće frke, znači ne delamo nikog. Ima moraju platiti kazne, ali da, dobro. Da, malo ljudi se ne vežeju, znači malo, gledajte, s oprostim da ne govorim, malo su pod utjecajem alkohola, ali gledajte, to mu se zaboravili. Takav je dan danas, pa si mali svi cugniju, ali gledaj, mi to praštamo za 10-15 kunica, one ne. Najbolja atmosfera bila je na ciganskim kolima. Mi smo cigani iz Jakovlja. Cigani, nemamo novaca. Kogod može nešto pomoći, bilo bi dobro da nam pomognu. Nemamo novaca, mi cigani. Odamo po selu, kupimo staro željezo. Kogod može nešto, imamo jednu tam, našli na smetlištu jednu kantu. Ako može neko da baci hlebac ili nešto, bilo bi dobro. Nakon što zadnjih nekoliko godina nije bilo povorke, svi su sretni što ona za fašnik ponovno prolazi kroz Jakovlje. Da je ovo dobro okupljanje, za početak nakon par godina nije bilo povorke i nadamo se da budemo i sljedeću godinu nastavili s tim. Vidite sami, veselo je. Mi norimo jedan dan, neki nori cijelu godinu, mi norimo samo jedan dan, norimo sa srcem i sa ljubljenom prema ovom selu i prema našim običajima. Povratak fašničke povorke u Jakovlje garancija su da će se fašnička tradicija i dalje njegovati na ovim prostorima. Yeah.
500 malih maškara jučer je okupiralo glavni zaprešički gradski trg na zaprešičkom dječjem fašniku. A dobru atmosferu i puno zabave nije moglo pokvariti niti loše vrijeme. Evo ja sam, ko što vidite, u kostur, one su princeze. Super, super, ovo je stvarno zaista super. Ti životinje. Mišiš? Dobro, a koji su još drugi tvoji prijatelji iz grupe, šta su s oni maskirani? Ja znaš što ih pare životinje kad su maskirani? Puno lavova, šta sad ti zamaskirala? Dolazi nam grupa Lanića, pripremili su život. Ja sam se zamaskirala u vraga. Kako si zamaskirala u vraga? Pa, ne znam, bila sam u dućanu i nisam znala šta da si kupim i onda sam si uzela to i tak da. Ok, što si ti zamaskirala? U mačku. Kako ti je to najdraže životinje? Pa, inače mi je pas najdraže životinje, ali pa videli smo novinama mačku. Marta je maskirana u mini, a ja sam u mačku. I jako nam je dobro i tu smo, evo, domaći i svake godine smo ovdje. Pozornicu su okupirali klauni, snjegovići, sunca i mnoge druge maskirane grupe iz dječjih vrtića i škola, pri čemu su izvodili kratke koreografije. Za kraj je okupljenu djecu razveselio i popularni Jozo Bozo svojim nastupom. Kao što znate, motoklub Mogila je jako aktivan, najviše na zaprešičkom prostoru. Naravno, i osim raznih humanitarki što organiziramo, uvijek nam je veselo da se na tom jednom fašniku svi nađemo i organiziramo i skupimo. I kao što vidite, ni oblaci, ni kiša, ništa nas ne može spriječiti. Kad budemo u službenom odjelu, a to je, sad očekujemo svaki trenutak, bit će veselo, bit će smijeha, bit će uživanja, bit će dreke, bit će vriske, bit će svega. Ovo je bio 6. po redu dječji fašnik u organizaciji motokluba Mogila. Kao i prisutni, organizatori su bili više nego zadovoljni atmosferom i odazivom. Vidite, u Zaprešiću, na glavnom Zaprešičkom trgu je veselo, stotine djece iz 7-8 vrtića plus normalna djeca koja su svak došla, mame, tate, roditelji, sve je veselo, imamo krafni, imamo nagrade, imamo svega i svačega. Znači, jedan veseli put, 6. put po redu je motoristi motokluba Mogila organiziraju u suradnji sa Turističkom zajednicom grada Zaprešića. 6. dječji fašnik, jedan od rijetkih dječjih fašnika u županiji, samo dječji. I dobro nam je, evo, malo kiša rominja, ali sve super. Na fašniku su se birale najbolja grupna i pojedinačna maska, a pobjednici su osvojili vrijedne nagrade. Princeze, superjunaci, vile i vještice samo su dio vesele družine iz vrtića Maslačak, koja je radost fašnika podijelila i s gradskom upravom. Zahvaljujući tetama, vrtićanci svake godine dolaze kod gradonačelnika, upoznaju se s njegovom funkcijom, te mu pokazuju sve što su naučili u vrtiću. Nastojimo sa klincima doći do gradonačelnika kao prvog čovjeka našeg grada. Djeca se pripremaju, vidjeli ste i sami, nije to nešto što se u tjedan dana priprema se dulje vrijeme. Veseli nas da nas grad uvijek prima i podržava. Djeci to puno znači, pogotovo i roditeljima, vao, išli su kod gradonačelnika. Meni kao ravnateljici 29 godina ovog vrtića, uvijek mi je bilo stalo do toga da se pokažemo sredini, da ne radimo sami sebi. A kad govorimo još o djeci, ona su naše bogatstvo, naša budućnost, iznova razveseljavaju i ja ovom prilikom koristim, dakle, i ovaj trenutak da tetama oba dva vrtića zahvalim zaista na predanom radu, odgoju naše djece, jer zapravo djeca su naša slika u budućnost, a vrijedne tete tome zaista temeljno uz familiju, obitelj, maksimum doprinose. No, osim plesa i pjesama, vrtićanci su gradonačelniku otkrili i neke svoje želje. Ja bih volio kad bi se cijeli dan igrao u parkiću sa prijateljima. Jedna neka skupitu i još ju nema mama i da se mi kupiti. Da, bazen. Najviše riječi bilo je upravo o bazenu.
Dugogodišnja želja kako mladih, tako i starih za Prešićana, istaknuo je Turk, mogla bi započeti s izgradnjom već u idućoj godini. Mi 2016. projektiramo bazen, mi smo stavili u proračun 2017. može biti početak izgradnje. Dakle, načelno da, operativnog momenta ne, crtamo ga, bit ćemo za Prešićane o tome na vrijeme obaviješteni, ali u projekt bazena idemo. Za bazen će trebati još malo strpljenja, a ako financijska situacija dopusti, projekt bi mogao biti gotov i prije nego što se trenutno čini. Pred oko 300-tinjak navijača, većinom Bad Blue Boysa, Dinamo je u četvrtfinalu Hrvatskog kupa protiv Intera slavio s 1-0. Modri su bučnu podršku imali s dvije strane jer su takozvani plaćenici utakmicu pratili s istočne tribine. Inter i Dinamo odigrali su najmanju ruku ravnopravnu utakmicu. Osim gola Hodžića, u dobrim šansama našli su se Fernandez i Saudani, ali je sjajnim reakcijama Čović spašavao Interova vrata. Inter s druge strane nije imao čistu šansu, iako se lopta često vrtila oko Dinamovog 16-terca. Nedostajao je pravi udarac na gol. Posebno razočaran porazom bio je Ilija Nestorovski. Da smo bili tu ravnopravni drugo poluvrijeme, oni su nas počeli na kontra igrati, svi su povukli se, imali smo mi svoje neke šanse koje nismo iskoristili, ali ništa, vidite da smo mi sepak dobro pripremili da ravnopravno igramo sa Dinamo i mislim da neće biti nikakvih problema za dalje. Ilija je opasno opleo i po sucima jer su po njegovom mišljenju lako mogli dosuditi 2-11 terca za njegovu momčad. Možda u tome nije bio u pravu, ali da su 2 minute nadoknade bile premalo za utakmicu sa 6 izmjena, potpuno se slažemo. Znači, igramo mi na blato, prekidi 300 i mi 2 minute, pa to je, ne znam više šta bi rekao. Ali čestitki na Dinamo što su dobili ovu utakmicu i sretno u kupu dalje. Gordon Schildenfeld odigrao je svoju prvu službenu utakmicu za Dinamo i odmah ostvario asistenciju. Bio je odličan i u svom području, točnije u zadnjoj liniji. Ako dobra i teška utakmica za početak, bitno je da smo pobjedili, no eto, bilo kakav način, imali smo šansi. Poslije smo malo pali drugo poluvrijeme, imali su oni neke svoje, ali najbitnije smo dobili. Da krenemo sezonu s pobjedama, jer sad nas čeka ta borba za prvo mjesto, gdje smo eto malo u knap, pa da malo samopouzdanje se digne. Dok je Gordon bio najbolji u modroj momčadi, za Inter je najbolju partiju odigrao Ivan Čović. Sjajnim obranama je pokazao kako odlazak Posavca nimalo nije oslabio zaprešićku momčad. Pa mislim da je bila tvrda utakmica, očekivali smo normalno Dinamo, prvak države, daleko najbolja momčad u ligi. A mislim da smo imali svoje šanse, da smo dobro igrali prvih, pogotovo prvih jedno 35 minuta, zadnjih 10 minuta prvog poluvremena smo pali. Normalno protiv Dinama da ćeš pasti, da će se dogoditi crna rupa, eto mi smo taj, ali mislim da smo toliko naivno i glupo gol primili da nas je to presjeklo. Ja vjerujem da Dinamo ne bi zabio, da to nije zabio da bi završilo 0-0, evo vjerujem. Jer oni su kasnije imali šanse, je to, mi smo se otvorili, ti kad se protiv Dinamo otvoriš moraš znati da će oni sigurno iz te napraviti 2-3 mrtve, eto nama su napravili, ja sam danas obranio. Ali mislim da je bilo 0-0, da nismo primili taj gol, da bi teško nama Dinamo zabio gol. Premijera proljetnog dijela prve HNL nas očekuje ovog petka, kada Rijeka ugošće Lokomotivu na Rujevici. U subotu će na Poljudu snage odmjeriti Hajduk i Slaven Belupo, dok će se u gradskom vrtu sastati Osijek i Istra. U Zaprešić ove nedjelje dolazi Split, dok će Kranjčevićeva biti domaćin susreta između Zagreba i Dinama. Osamnaest let titule Dvorske ludeda znakovni priznat bude. Naziv je izložbe kojom se Udruga gluhih i nagluhih Zagrebačke županije Samobor predstavila zaprešićkoj publici u gradskoj knjižnici Ante Kovačića. To je udruga koja zapravo se bavi zaštitom i promicanjem ljudskih prava, socijalne djelatnosti, zaštita zdravlja i htjeli su na ovaj način prikazati dio radova, jer onih imaju puno više. Ovo su maske prigodno zbog fašnika, odnosno zbog maškara, kako mi to nazivamo. Kao inspiracija, umjetnicima je poslužila tema fašnika. Izloženo je 30 radova kojima udruga nastoji promovirati svoj rad. Veliki interes izazvala je upravo ova slika,
čije značenje nam je objasnio njen autor. Pitite ove znaka koje te tito ruke, to je znaka pletkanje. A ti kuke ni to ne tujemo pletkanje, pa umljete to kad ti knjemo ruke kao pletkanje. Stoga, svi zainteresirani koji žele zapljeskati ovim umjetnicima, mogu to napraviti do danas.